Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, nadbiskup Luigi Pezzuto, apostolski nunci u Bosni i Hercegovini, održao je predavanje o temi Vatikanska diplomacija. Predavanje je bilo u sklopu kolegija, teorija i praksa diplomacije 2. U cijelom svijetu apostolski se nunci nalazi u okviru diplomacije. Iako mnogi kažu da je nunci predstavnik Vatikana, to nije tako. Nunci je osobni predstavnik pape, koji je poglavar Središnje katoličke crkve. Pomoću svoje diplomacije papa pridonosi učvršćenju i razvitku mira u svijetu. Preko svojih predstavnika želi pridonijeti društveno-gospodarskom položaju. Vi bolje od mene poznajete velike probleme mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Veliki problem je što mladi odlaze. Ja često preporučujem mladima da ne odlaze i da ovu zemlju drže i da osjećaju da je to njihova vlastita domovina. Prema njegovim riječima, ono što najviše žele učiniti jest uvjeriti mlade da ostanu, te da su oni sinovi i kćeri ove zemlje, unatoč nekim žrtvama koje za to treba učiniti. Jasno je da državne institucije moraju obavljati svoju ulogu kako bi riješili taj problem. Ja razumijem da su ovo riječi koje je katkada teško reći, ali prva stvar koju valja učiniti je stvoriti ovakav mentalitet među mladim ljudima, stvoriti kulturu zemlje. Drugo veliko pitanje za BiH je stvaranje mira. Svjestan svega što je uzrokovalo nemir u našoj zemlji, istaknuo je kako Sveta Stolica preko nuncijata želi učvrstiti mir koji je temelj svega. Nunci je kazao, i kako je pravilno reći, da se svi diplomatski odnosi BiH događaju sa Svetom Stolicom, a ne s Vatikanom.